Evo, prvi na listi Zaklade Iskra, što ti znači evo, ovo priznanje drugu godinu za redom, ili tako? Da, pa znači mi, drago mi je zapravo što je netko prepoznao ne samo moj, nego i rad i trud ostalih nagrađenih i drago nam je što se neko zanima za to i što je željan to nagraditi. Demjan Jurić, treći razred, Sisačka gimnazija, živim u Petrinji. Drugi put za redom sam osvojio ovu nagradu i najviše zasluga imam zbog državnog iz matematike. Još sam išao na natjecanje iz fizike i malo manje uspješno iz kemije i informatike. Pa što tebi je osobno znači ovo predstavljanje? Pa ne znam, drugi put za redom sam osvojio, prvi put je bilo nešto posebno, sada je nekako još bitnije kako nas je manje osvojilo nagradu, ali opet je nešto jedinstveno biti među 20 u županiji. Evo Petre, dakle, pitali smo tvoje kolege, dobitnike ove nagrade, što njima znači nagrada, što tebi znači nagrada? Pa naravno da mi znači puno, znači mi jedno veliko priznanje od strane županije i potvrda za sav moj trud u protekle godini. Kao i prva nagrada. Pa evo, za nas je večeras poseban dan, odnosno posebna večer, zbog toga što evo drugu godinu za redom dodjeljujemo godišnje nagrade Zaklada Iskra za ostvarene posebne rezultate i uspjehe. I ove godine kao i prošle godine nam se javio identičan broj kandidata, identičan broj djece i mladih, znači 75. I moram priznati stvarno i po ocjeni svih članova upravnog odbora i mene kao upravitelja, sva djeca su zaslužila dobiti godišnju nagradu. Nažalost, bili smo ograničeni sa novčanim faktorom, tako da dodijeljeno je 20 godišnjih nagrada, odnosno s obzirom na stanje na računu u tom trenutku, dakle kad je donošena odluka, nešto više od 140.000 kuna je bilo na računu, što je značilo da možemo dodijeliti 20 godišnjih nagrada i evo zbog toga smo večeras ovdje. I siguran sam da ćete pamtiti ovaj današnji dan, 30. studenog, kao i svi laureati i dobitnici nagrade prošle godine, a sa ovim poslom nećemo stati. Naime, svima nam je dobro poznato, da ne bih dugo dužio, da svijet i život ostaje na mladima. Međutim, to je činjenica životna i ona je stvarna. Ali ta činjenica, bez ovakve potpore, bez ovakve aktivnosti, bez pomoći izvršne vlasti i županice, dakle uz odluku koju je županijska skupština prihvatila i donijela, vama dakle za potporu u vašem daljem školovanju, to bi samo ostala prazna forma bez sadržaja. Zato smo mi radosni, kažem trostruko, zbog vas, vaših roditelja, a i ovo je pitanje naše savjesti kao odgovornih ljudi koji evo ovdje večeras sjedaju pred vama i ovu su činjenicu pretvorili u stvarni život. Točno, i ja sam jako zadovoljna, drago mi je, evo druga godina za redom, kada ćemo dodijeliti nagrade naprednima koji imaju posebne evo i postignuća, djeci koja su stvarno, mogu to reći, iznad prosjeka i mi smo prvi u Hrvatskoj koji smo prepoznali da stvarno u sustavu obrazovanja stvari ne funkcioniraju i da se o takvoj nadarenoj djeci malo tko brine i da u stvari nedostatak je sustava da nema na raspolaganju sve ono što njima treba. Mislim da jedna novčana naknada od 7.000 kuna će njima biti dobro došla da bi je u stvari uložili u svoj napredak, u svoje obrazovanje i njihove potrebe koje njima trebaju. Fond ove godine nagrada je 140.000 kuna, njih 20 po 7.000 kuna i sutra će taj novac biti isplašen. Mislim da daleko veća vrijednost od samog novca je u stvari nešto što smo mi prepoznali i ukazali, potaknuli i državu i sustav i ministarstvo da se stvari trebaju mijenjati, da u Hrvatskoj postoje djeca koja su posebno nadarena, talentirana, da se o njima mora voditi briga, da se mora ulagati u njihovo obrazovanje i napredak i da se na kraju krajeva moraju pratiti njihove sposobnosti i talent koji oni imaju.